Lijepi pozdrav svima, Bog vas blagoslovio, hvala Isus i Marija i nazdravlje vam badnji dan, kako mi kažemo u Dubrovniku. Draga braćo i sestre, evo najljepši grad na svijetu, Dubrovnik, zidine. Sad ćemo sići malo i na Stradun, da vidite kako je to atmosfera u gradu od kamena. Mi vam na badnji dan već kolendavamo, badnji dan nam dođe, badnje jutro, a večeras ćemo kalendavat, badnja večer dođe. Mladi su već svi obučeni, sređeni, svak nosi krovatu i mašnu. Album Noć u Betlehemu ima jednu malu poveznicu sa albumom Moja krivnja. Na koji način? Želio sam one poznate naše hrvatske tradicionalne pjesme otpjevati na jedan psalmski način, na jedan meditativni način. Gitara, glas. Ja kad sam pjevao te pjesme osjećao sam kao da sam u Betlehemu. Želio sam tu noć provesti u Betlehemu. Zato se album i zove Noć u Betlehemu. Sad se pitamo zašto Noć u Betlehemu, zašto nije svjetlo u Betlehemu. Jer zapravo Isus se rodio u Betlehemu, trebalo biti svjetlo u Betlehemu. Zapravo Noć u Betlehemu znači da mi provedemo Noć u Betlehemu. Kao što mnogi provode sada božićne blagdane i novogodišnje Noć u Dubrovniku, Noć u Parizu, Noć u Zagrebu. Ajmo se sjetiti Isusova rođenja i tu noć provesti zaista sa Isusom, ispred špilje u kojoj je rođen, sa majkom Marijom, sa Josipom, sa tri kralja, sa Anđelom Gabrielom, sa pastirima, sa životinjama i osjetimo njegovu prisutnost. Nemojmo pjevati te pjesme samo eto da otpjevamo to tradicionalno, da odradimo, da budemo na ponoćci, nego budemo zaista da se sjetimo da se rodio naš Gospodin Isus Krist. Ja sam pokušao, zatvori oči i snimio to iz jednog daha, to ćete primijetiti kad budete slušali pjesme. Pokušao sam tu noć provesti sa Gospodinom u Betlehemu. Nadam se da sam uspio i nadam se da ćete vi uživati u tim pjesmama. Na YouTube-u možete pogledati video spot za pjesmu Kire Lejson. Snimili smo je na Velebitu, na vrlo hladno. Zmrzli smo se živi, para kao ljetni povjetarac, ali zapravo bilo jako hladno. Moj prijatelj Maks Vozić, pozdravljam ga ovim putem, prijatelju, hvala ti na predivnom videu i njegovoj produkciji, nego kako. Snimili smo dvije verzije, čak i na engleskom jeziku, jer smo željeli da pjesma Kire Lejson, hrvatska, tradicionalna, koja je napisana tamo već još skoro u 18. stoljeću ili 19. nisam točno siguran, željeli smo da čuju i oni koji pričaju i govore engleski. Tako da mogu se poslušati riječi The Humble Child iz te pjesme. Ćete moći poslušati album. Promocija albuma će biti u Zagrebu u crkvi Bezgrešnog začeća u Mazlišnici. 26. prosinca na Stjepandan, na moj imendan, zajedno dođimo i slavimo Gospodina. Bog vas blagoslovio. Želim vam blagosloven sretan Božić i sretnu 2025. godinu. Volim vas, Stjepan.